Da, ovo je kapa od Donalda Trumpa. Trolam vas. Ok. Sljedeće predavanje će držati Lovar Komarić. Filantrop, mizantrop. Hvala još jednom. Svjetski putnik. I općenito čovjek koji je vidio više toga od vas. I zato vas molim da mu date podršku jednim toplim pljeskom. Hvala lijepo. Dobar večer. Me svi čujete? Super. Hvala komičaru na uvodu. Hvala svima vama što ste došli. Hvala skepticima na ukazanom povjerenju i na ovoj prilici. I hvala bajkersu na organizaciji. Kako je rekao Barković, pogotovo u zadnje 3-4 godine, kao konstruktivni hobi, sam počeo putovati po geopolitički i geosocijalno, recimo, aktivnim zemljama. A ova zemlja je, recimo, jedan najtabloidniji primjer što se interesa tiče za ovakvu jednu prezentaciju. Tako da ćemo se baviti sa time što sam ja doživio i kakva je bila situacija u Sjevernoj Koreji za vrijeme mojih 10 dana tamo, koje se dogodilo u ljeto 2015. godine. Budući da imamo malo vremena, odlučio sam koncipirati predavanje na način po uzoru na 10 principa za uspostavu monolitnog ideološkog sustava Korejske radničke partije. Ovo ne morate nužno pročitati. Tako da ćemo koncipirati predavanje tako da ćemo vam dati 10 teza, 10 konstatacija za koje ću vam reći jesu li točne ili netočne na temelju onog mojeg iskustva koje sam ja doživio. Prvo, dobiti vizu i putovati u Sjevernu Koreju je vrlo komplicirani proces. Netočno. Ako bilo ko od vas želi ići u Sjevernu Koreju, osim ako niste novinar, vrlo, vrlo jednostavno je ići. Sjeverne Korejce prije svega zanima vaš novac. Ništa ih drugo više ne zanima. Rigoroznije su, primjerice, vizni uvjeti za Kinu, gdje trebate prvo doći da biste išli dalje u Sjevernu Koreju. Zanima ih novac, zato što ih zanima strana valuta, budući da turisti samo troše eure i dolare ili kineske juane u Sjevernoj Koreji. Sjevernokorejski yuan kao vrlo nestabilna valuta se ne koristi, nego se koriste isključivo euri, dolari i kineski juani. Zato Sjeverni Korejci nas i žele tamo. Ne žele nas nužno zato što žele upoznati više svijeta, jer to režimu definitivno nije u interesu. Turistički aranžman je kao i u ovdašnjoj turističkoj agenciji. Znači imate program, platite vodiče, platite smještaj, platite prijevoz i tamo ste 10 dana. Ovo je bila prva fotografija koju sam slikao u Sjevernoj Koreji. Ovo nije slikano u Prečkom ili u Travnom. Makar potencijalno tako izgleda. Znači, došao sam u Sjevernu, malo ću preći preko prezentacije. Došao sam u Sjevernu Koreju iz grada Dandonga na korejsko-kineskoj granici koji se nalazi ovdje. Ovo je grad Sinuiju koji je ovdje i onda sam vlakom išao 6 do 8 sati, mislim da je bilo 8 sati, do glavnog grada Pjongjanga. Gdje su me dočekali moje drage vodičice? Što nas vodi do druge teze? Turist nije nikada sam u Sjevernoj Koreji. To je točno iz dva razloga. Prvi razlog, turist nije nikada figurativno sam u Sjevernoj Koreji, zato što je uvijek u pratnji dva velika brata. Prvi veliki brat, otac, sa lijeve strane je Kim Il-sung, veliki vođa i predsjednik Sjeverne Koreje. Iako je mrtav već 22 godine, on je još uvijek predsjednik Demokratske narodne republike Koreje. I sa desne strane je Kim Jong-il, dragi vođa, još uvijek generalni sekretar Korejske radničke partije. Makar je mrtav već skoro 5 godina. To je smiješno u neku ruku, međutim, radi se o vrlo agresivnom, totalitarnom kultu ličnosti koji je već njegovan 70 godina i vjerujem da znate da je otišao u vrlo bizarne sfere. Vrlo kratko da ponovimo gradivo za neke. Korejski poluotok, kao takav koji vidite tamo na karti, je bio podijeljen na sjevernu sovjetsku interesnu zonu i na južnu američku interesnu zonu. Maršal Kim Il-sung je bio izabran za sovjetskog, u početku za sovjetsku marionetu koja će upravljati sjevernim dijelom Korejskog poluotoka. Nakon vrlo mučnog Korejskog rata, između 1950. i 1953. granica koja je iscrtana bila famozna 38. paralela između sovjetskog i američkog dijela, je nakon tog trogodišnjeg rata, gdje su milijuni Korejaca izgubili živote, zajedno sa američkim vojnicima, kineskim vojnicima i ruskim vojnicima, ostala, pogodit ćete, na istom mjestu. Znači, status quo je ostao isti. Nakon toga je uslijedila staljinistička vladavina ovog
čiče sa gušom lijevo. Desni čiče ga je naslijedio i sada naravno imamo vrhovnog vođu Kim Jong-una koji sada vlada već 5 godina. Drugo je to da nikad nisi sam u Sjevernoj Koreji što se tiče vodiča i vodičica koji te slijede gotovo u svakom koraku, osim naravno u tvojim privatnim odajama tvoje hotelske sobe. Hotel u kojem je većina turista, opet ću se malo pomaknuti, je smješten ovdje. Ovo je plan grada Pjongjanga. Vidjet ćete ovaj otok koji je nasred rijeke Taedong. Ovdje su najčešće smješteni turisti u hotelu Yanggakdo. To je vrlo praktično zašto je hotel na otoku. Zato što na mostovima su smješteni čuvari koji mogu kontrolirati potencijalno kretanje turista ako se ikada usude negdje otići bez vodiča. Međutim, kod mene je bila zanimljiva situacija. I to nas vodi do treće teze. Sjeverna Koreja nije sigurna zemlja za putovanje. Mislim da ste do sada zaključili da, budući da Sjeverna Koreja gotovo uopće ne poznaje kriminal i da se cijelo vrijeme kao malo dijete u pratnji 2 vodiča ili 2 vodičice, da se apsolutno ništa loše ne može dogoditi. Ako se slijede pravila. Neka od pravila koje se dobiju prije nego što se idu u Sjevernu Koreju je primjerice ne unositi religiozne knjige. Ne unositi Bibliju, ne unositi Kuran i ne unositi Toru. Ne. Ko hoće, nek izvoli, nek proba. Još jedno pravilo je ne unositi knjige o Sjevernoj Koreji bilo kakve. Znači, čak ni turistički vodiči za Sjevernu Koreju nisu dozvoljeni, zato što bi eventualno mogli kritizirati režim, ali pogotovo nisu dopuštene zemlje sjevernokorejskih prebjega. Znači, ljudi koji recimo sada žive u Južnoj Koreji, koji pišu knjige, kritiziraju režim i često se pojavljuju u javnosti da bi svrgnuli s vlasti Kim Jong-una. Ovo je Pjongjang. Ovo je jedna od najdužih i najširih ulica u Pjongjangu, ulica oslobođenja. Dosta pristojno izgleda, zar ne? Ja sam imao jedan poseban aranžman. Ja nisam bio u početku u turističkoj grupi, već sam prvi dan bio u posebnom individualnom aranžmanu. I onda sam bio u hotelu na kopnu. Nakon večere sam izašao van da slikam ovaj propagandni poster. Već ćete primijetiti da jedino što je bitno da bude u potpunosti osvjetljeno je propagandni poster gdje su veliki i dragi vođa usred čistog i bijelog Pjongjanga. Onda sam otišao u jednu malu noćnu šetnicu bez vodiča i situacija je stvarno bila takva kao da sam ušao u Orwellovu 1984. Spuštao sam se ovom ulicom, ulicom oslobođenja koju ste vidjeli malo prije. Javna rasvjeta nije postojala, bio je mrkli mrak. Predavno sam vidio ove nebodere socijalističkog imidža koji su bili do 30% osvjetljeni. I kako imate one prozore gdje je stubište, male prozore, vidio sam Sjeverne Korejce kako se spuštaju niz to stubište sa džepnim svjetiljkama, budući da a. lift ne radi i b. nema svjetla na stubištu. Išao sam dalje i primijetio sam da Sjeverni Korejci koji hodaju oko mene gledaju svoje poslovne, obraćaju pretjeranu pozornost na mene, međutim svi oni imaju crvene bedževe na srcu velikog i dragog vođe ili velikog ili dragog vođe, neko mora biti, koje moraju nositi 24 sata dnevno. Ako ste u nekom aerodromu, ako ste recimo u Pekingu na aerodromu i ako vidite neke ljude koji imaju jedan zanimljiv crveni bedž na srcu, bez da uopće izbliza vidite, značite da se radi o Sjevernom Korejcu. Jedino kada se ne nosi taj badge je kada moraju raditi, zato da bi se slučajno ne bi zaprljao taj badge. Jer ako se zaprlja badge, onda ste potencijalno u nevolji. Išao sam dalje i odjednom sam čuo plać jedne curice, male korejske curice, koja je zvala mamu zato što nije doslovno mogla vidjeti mamu, usprkos tome što se mama nalazila 3 metra od nje. O takvom se mraku radilo. I onda se radilo još većem mraku kad sam ušao u jedan od pothodnika kao u Novom Zagrebu, kada prelazite na drugu stranu ceste. Unutra je bio mrak kakav je 200 metara ispod rudnika. Kada sam izašao iz tog pothodnika, pored mene su prolazili češki debeli tramvaj kao 14. i 4. koje sada vjerojatno prolaze Savskom. Unutra je prigušeno svjetlo i sve je puno ljudi. Išao sam još malo dalje. U jednom trenutku sam vidio jednog sjevernog Korejca poprilično atipičnog što se muskulature tiče, znači snažan, čak i relativno visok. Ne znam da li znate ovaj podatak, ali od podjele Korejskog otoka nakon Drugog svjetskog rata, Sjeverni Korejci su u gotovo 70 godina postali 6 do 8 cm niži od prosječnog Južnog Korejca, zbog toga, zbog pothranjenosti, neishranjenosti, gladi koja je nastala u 90. godinama i tako dalje. Jedan poznati mislilac je rekao da su praktički stvorili novu rasu, da nisu ni pokušavali.
on me primijetio, taj jači Sjeverni Korejac, i možda je to bio rezultat moje paranoje, ali u jednom trenutku je glasno pljunuo u mom smjeru. Nakon čega sam se odlučio ipak okrenuti i vratiti se u hotel i kao da ništa nije bilo. Međutim, greška je bila da sam se stigao pohvaliti nekim ljudima u turističkoj grupi da se to dogodilo. Bile su jedne dvije djevojke u grupi koje su obavezno isto htjele ići van. Međutim, stvar je u tome što smo u tom trenutku već bili u ovom hotelu na otoku. I kada su te dvije cure htjele izaći van, došle su do mosta gdje su ih čuvari zaustavili. Došao je sjeverni korejski vodič koji je iz njihove grupe u potpunoj panici, sav u znoju, u potpunom stresu, došao je do njih, rekao je: ja sam mislio da ste vi inteligentna grupa, što vam je bilo da ste to napravili? Tražio je njihove brojeve putovnica. Nakon određenih dana tenzija između vodiča i između turista, bili su, prijetila im je deportacija i pritvor. Međutim, uspjeli su to zapadnjački vodiči. Znači, u svakoj grupi su dva vodiča, korejska i jedan zapadnjački vodič koji može izgladiti upravo ovakve stvari između turista i između onih koji odluče biti nestašni. Poanta priče je, ako neko od vas nakon ovog divnog predavanja misli ići u Sjevernu Koreju, držite se pravila i nemojte pokušavati iskušavati režim, jer možete ispasti kao ovaj čovjek. Neki od vas već znaju za njega. To je Otto Warmbier, toplo pivo, koji je 1.1. ove godine u 3 ujutro odlučio ukrasti propagandni poster iz jedne sobe, upravo u hotelu u kojem smo mi bili, isti ovaj Yangakdo hotel na otoku, i dobio je, možda, ne znam, i dobio je 15 godina prisilnog rada, kazne. Međutim, njegov najveći grijeh je bio što je bio američki državljanin, a da smo mi bili američki državljanin, ko zna što bi se dogodilo. Jer Sjeverna Koreja kao pragmatičan režim iskorištava sve ove slučajeve da bi napravili takozvanu talačku situaciju da mogu nešto tražiti od Amerike ili od Zapada. Četvrta teza je: kontakt sa Sjevernim Korejcima je minimalan do te mjere da Sjeverni Korejci ne smiju pogledati strance. Šta mislite? Točno, netočno? Netočno. Pogotovo u zadnjih, ne znam, 5-10 godina se Koreja poprilično otvara. O tome ćemo isto kasnije. Usprkos tome što je 99% stvari u potpunosti režirano, događaju se tu i tamo spontane situacije. Očevi sa djecom su nas zaustavljali na ulicama, pozdravili su nas, mahali. Igrali smo frisbee na plaži, na istočnom Korejskom moru sa Sjevernim Korejcima. Jezična barijera je učinila svoje. Međutim, određene komunikacije koje rezultiraju nečim krivim mogu postojati. Recimo, sa vodičima sam imao jedan nesporazum odmah prvi dan kada sam komentirao ili sam dovršio rečenicu vodičice kad sam rekao da Songun znači Kim Jong-ilov vojni režim ili vojna politika. Na što mi je rekla u tom trenutku: how you know that? Kako to znaš? Najčešće pitanje koje smo dobivali u tih 10 dana od strane vodiča je bilo: how you know that? Kako to znaš? Zato što koncept istraživanja, nema interneta u Sjevernoj Koreji. Koncept googlanja, koncept traženja znanja je u potpunosti nepoznat i uvijek smo trebali objasniti na koji smo način došli do tih informacija koje se doslovno mogu za 5 sekundi naći na vašem smartfonu. I u tom trenutku sam bio prvi put optužen da sam špijun. Prvi put u šali. A onda, evo je jedan mali Korejac koji me pozdravlja. A onda sam, pardon, možemo se vratiti. Nakon što sam komentirao, smo otišli natrag. Nakon što sam komentirao da ova zgrada koju ste vidjeli vrlo kratko, da se radi o kolodvoru, a znao sam da se radi o kolodvoru budući da sam vlakom došao u Sjevernu Koreju i doslovno sam gledao kolodvore svaki 20 minuta. Recimo, ova tu parola lijevo znači živio vrhovni zapovjednik Kim Jong-un, hura. Ovo desno znači živjela Korejska radnička partija, hura, usličnik. Kad sam spomenuo, jer sam vidio iz daljine tu zgradu, da se radi o kolodvoru, onda je rekla: ja zaista mislim da si ti špijun. Nakon što je uslijedila vrlo spora i duga tenzija, nakon čega je paranoja rasla do određene mjere. Ali sve je bilo u redu. Peta teza je: turist mora pokazati poštovanje velikom i dragom vođi. Mislim da ovo svi znaju odgovor. Točno. Osnova je sjeverno-korejskog bontona je da se pred svakim spomenikom ili voštenom figurom velikog i dragog vođe da se treba klanjati.
Sad sam bio u Peru prije jedno 3 mjeseca i upoznao sam jednog dečka koji je bio u Sjevernoj Koreji s istim vodičima i u istoj agenciji i rekao mi je da kad su oni to napravili, da su došli natrag u hotel i da su na televiziji vidjeli na propagandnom kanalu njihovu grupu kako to radi. I onda, kako kaže 6. teza, turist je apsolutno dio sveobuhvatne i sveznajuće propagande, znači čim dođete tamo služite režimu, a režim ne služi vama. Što se tiče još jedna anegdota što se tiče nesporazuma sa Sjevernim Korejcima. Imali smo jednog neobičnog dečka u grupi koji je Kanađanin kineskog podrijetla. Imao je određeni poremećaj u razvoju, nešto nije bilo skroz u redu. Imao je 18 godina i izgledao je kao da ima 13. I volio je provocirati. I došao je do mene i pitao me otkud sam. Ja sam rekao da sam iz Hrvatske. On je rekao, aha, ti si iz Hrvatske, znači da ne voliš Srbe. Ja sam rekao, pa ne, nije to zapravo ta fora. Tri sata poslije je došao do mene, hej, ja sam Srbin, hoćeš li me ubiti? Sad si zamislite takvog čovjeka u Sjevernoj Koreji. Kada je, u jednom trenutku je došao od čovjeka, od Sjevernog Korejca do Sjevernog Korejca i podmićivao ih je sa novčanicama od 50 i 100 eura da mu daju taj crveni bedž. Zato što svaki, onaj suvenir koji se najviše želi, a vjerujte mi, turisti tamo dolaze trošiti, je taj crveni bedž, a crveni bedž se ne može tako lako dobiti. Mogu se dobiti lažni crveni bedžovi, recimo na kineskoj granici, međutim pravi se može dobiti samo tako ako je neko zaposlen u Sjevernoj Koreji i ako napiše jedan formular gdje naravno piše zbog čega je veliki vođa dobar, zbog čega je dragi vođa, zbog čega postoji ta fascinacija oko velikog i dragog vođe, da bi se uopće takav bedž zaslužio. Drugim riječima, i turist i ljudi koji rade u Koreji su uvijek dio propagande. Ova zanimljiva palača je smještena 150 km sjeverno od Pjongjanga u podnožju planine Myohyang. Radi se o međunarodnoj izložbi prijateljstva. Međunarodna izložba prijateljstva izlaže sve darove koji su bili dani Kim Il-sungu od strane svjetskih državnika iz bivšeg istočnog bloka, iz zemalja nesvrstanih itd. Unutra se ne može slikati, međutim ovako izgleda kao palača od zlikovca iz filmova o James Bondu otprilike. Nimalo, a? Unutra sam došao i vidio sam recimo Rolls Royce koji je darovao velikom vođi Stalin. Inače ima karta piše da je došlo 103 tisuće darova i ti darovi su podijeljeni na zemlje od kuda je to došlo. Rolls Royce od Stalina, košarkaška lopta od Denisa Rodmana za Kim Jong-una, za vrhovnog vođu. I ušli smo u jednu prostoriju i vidjeli smo dvije vrlo udobne fotelje koje su došle iz Beograda, iz Jugoslavije. Kad sam pitao otkud je to, kad je Kim Il-sung posjetio Josipa Broza Tita 1975. godine, je komentirao kako su fotelje udobne, na što je drug Tito u svojoj ingenioznosti poslao te fotelje na dar Kim Il-sungu u Sjevernu Koreju. Znao sam da će vam se to svidjeti. Još jedan primjer. Najbolje tak dolazi, polako. Još jedan primjer da je propaganda na apsolutno svakom koraku. Ovo je ulaz u špilju Yongmun. U špilju ko postojanja, recimo. Ono što bi trebao biti prirodoslovni izlet ili izlet prirodoslovne prirode, se pretvorio u itekakvu propagandu. Recimo, ovo gore, znači, kod svakog javnog objekta je neka parola. Ovo znači da su drugovi Kim Il-sung i Kim Jong-il zauvijek s nama. Kad smo ušli unutra, samo su pričali o tome kad je dragi vođa bio tamo, što se radilo. Dragi vođa je došao do stalaktita i rekao je koliko je visok i koliko je širok. Rekao je da je visok 3 metra i da je širok 2 metra. I onda mu je vodič točno rekao da je visok 2,8 metra i da je širok 2,16 metra. Rođendan dragog vođe Kim Jong-ila je 16.2. A 2,8 je zato što je vječno mlad. To jedna teorija je bila da je 8 kao beskonačnost, pa dva puta. To još uvijek mi nije jasno zašto je do toga došlo. Druga zanimljiva priča je da je bila kad je dragi vođa bio u toj špilji, isto unutra nisam mogao slikati, da se u jednom trenutku umorio, bio jako iscrpljen. I vodič mu je rekao, dođite ovdje, ispod ovog stalagmita, koji izgleda kao Ujedinjena Koreja. Dragi vođa, čim je vidio Ujedinjenu Koreju, je u potpunosti rekuperiran, bio spreman za daljnji obilazak špilje. 7. teza, nema ni traga osobnim automobilima u Sjevernoj Koreji. Netočno, ako govorimo o Pjongjangu. Ako govorimo o periferiji, izgleda otprilike ovako. Ovako izgleda jadno,
pothranjena djeca hodaju okolo, prljavi ljudi koji su siromašni jednostavno hodaju okolo. Znači periferija Sjeverne Koreje ipak izgleda onako kako biste si možda mogli zamisliti. Međutim, Pyongyang sada više manje već izgleda kao moderna metropola sa Lexusima, sa Mercedesima, sa pristojno odjevenim ljudima i sa privatnim biznisima. Kada smo išli prema drugom najvećem sjevernokorejskom gradu, Hamhungu, koji je inače bio najveća žrtva te famozne velike gladi u 90. godinama, gdje je umrlo više od milijun ljudi, došli smo u okrug Hamdžu u kolektivnu farmu i glavni highlight te kolektivne farme je bio dječji vrtić. Kad smo došli u dječji vrtić, djeca su došla, napravila su jednu kratku predstavu, otpjevali su nam pjesmicu o divnim jagodama. Inače, u Sjevernoj Koreji samo 30% pjesama je o velikom dragom vođi i o partiji, a 70% pjesama je o blagodatima prirode, kao recimo o divnim jagodama, što su nam klinci pjevali. Nakon toga smo vidjeli ovo. Ovo je jedan tenkić koji je u tom dvorištu. To dolazi od ovoga. Ja sam ovo kupio kao suvenir svojoj nečakinji, koja ima 6 godina, međutim, radi se o nečemu što nije nužno za nečakinju, jer je poprilično brutalan. Ovo je vjeverica i jež koji su isto tu, koji brane zemlju cvijeća od zlih orlova, simbol koga, i zlih lasica. Znači, orlovi, vjerujem da je neko već pogodio, radi se o Amerikancima. A lasice, postoji jedna pogrdna riječ na korejskom koja liči riječi Japanac, tako da lasice označuju japanske okupatore. Inače, Japanci su drugi najveći neprijatelji, budući da su okupirali Koreju između 1885. i 1945. Kada smo ušli unutra, kada smo ušli u vrtić, vidjeli smo ove ilustracije, gdje, recimo, tu klinci na ovoj ilustraciji pripremaju gozbu i darove za rođendan velikog vođe Kim Il-sunga, koji je 15.4. Došao sam do jedne druge ilustracije i vidio sam ovakve klince sa pištoljima i puškama koji gađaju snjegoviće. Na jednom snjegoviću je pisalo Amerika, na korejskom, i na drugom Južna Koreja. Vodič, kad mi je to preveo, je došao do mene, potapšao me po leđima i grohotom se nasmijao. To je, recimo, bio trenutak kad je propaganda, što se djece tiče, malo otišla predaleko. Otišli smo još u jednu prostoriju i tamo su nam pokazali slikovnicu za dječicu od 5-6 godina, gdje nam pokazuju, to jest njima pokazuju, sjevernokorejske vojnike koji drže u ruci odrubljenu glavu američkog vojnika. Kad smo već kod toga, osma teza, Sjeverna Koreja je žrtva američke i zapadnjačke propagande. Tu ima jedna knjiga, ali to vam ne moram sad nužno pokazati. Ne znam, što mislite? Nakon ovih 10 dana nisam nužno promijenio mišljenje. Mislim da se ne radi o... Možeš ti pokazati? Može i tako. Evo, recimo, ovaj primjer. Znači, ne znam, jel vidite, američki imperialisti su počeli Korejski rat. Kao jedan primjer. Stvar je u tome da ne postoji tolika distorzija oko priče oko Sjeverne Koreje. Mislim da je percepcija Sjeverne Koreje malo zastarjela, budući da, inače, ovo je ova slika koju sam pokušao slikati, ali nije baš uspjela. Znači, ovo je dijete, ovo su 2 snjegovića, ovdje je Amerika, ovdje je Južna Koreja. Nećete ništa vidjeti, ne brinjete se. Što me dovodi odmah do 9. teze, da je Sjeverna Koreja komunistički ili staljinistički totalitarni sustav. Totalitarni sustav je, to je jednopartijski sustav, sloboda govora je nepostojeća, radni logori i dalje funkcioniraju. Međutim, je li komunistički, to je pitanje. Riječ komunizam je izbačena iz Ustava 2010. godine. Sada se već računa na to da privatni biznisi, koji su ironično zapravo stvarno počeli sa crnim tržištima nakon te užasne gladi, famine koja je bila u 90. godinama, sada već doprinosi 30-50% BDP-a u Sjevernoj Koreji. Ugljen je jedan vrlo važan resurs koji se prodaje naravno kome drugome nego Kini. Pyongyang, vidite po ovoj zgradi, ironično nedovršenoj, kogod je čitao Orwellovu 84. možete mi reći da ovo neodoljivo podsjeća na ministarstvo istine gdje radi Winston Smith. Recimo, u Pyongyangu rade ugostiteljski obrti, stvorena je ta oligarhijska klasa sa skupocijenim automobilima, izvoz ugljena je 10% BDP-a i antracit, recimo, Sjeverna Koreja ima jedan od najbogatijih izvora antracita koji je najkvalitetniji ugljen. Međutim, sve ovisi o Kini. Ako Kina u jednom trenutku izgubi strpljenje sa Kim Jong-unovim režimom, ne zna se točno što će se dogoditi. U svakom slučaju, Kim Jong-un ide dalje sa svojim razvojem razvojne diktature. Ako njegov režim padne, moguće je da će se dogoditi kineski protektorat, zato što Kini ne pada na pamet
da će na njihovim granicama biti američke trupe kao što su sad na 38. paraleli gdje je Sjeverna Koreja. Deseta teza, turist može doći do svih ovih zaključaka nakon samo 10 provedenih dana u Sjevernoj Koreji. To ostavljam vama na razmišljanje, vama na debatu. Želim se puno zahvaliti na ovome, hvala puno, ili kako bi veliki i dragi vođe rekli, kamsahamnida. A sada rešetanje, izvolite. Nisam čuo dovoljno paralela sa Orwellom. Dobro. Pa bi molio da se malo elaborira na tu temu. Dakle, Orwell 1984. Koja je točna poveznica između Orwella i Sjeverne Koreje? Pa dobro, za početak, postoji neprijatelj koji je vječan. U Orwellu je čak promjenjiv. Znači, uvijek se šaltaju između Euroazije i između... Ista Azije. Ne, Oceanije, gdje je Winston Smith, jel? Vječan je prijatelj Amerika i Južna Koreja, bez obzira na što. Članovi partije su jedini oni koji su privilegirani, usprkos tome što svijet pripada prolovima. U ovom kontekstu, daću vam primjer Pyongyanga. U Pyongyangu su samo članovi partije, zapravo. U Pyongyangu su samo članovi partije i tamo ljudi relativno dobro žive. Ako si u partiji, to je odlično. Postoje načini kako da čovjek nikada ne može biti u partiji. Znači, postoji sustav koji se zove Song Moon, koji je klasni sustav. Nakon što je Kim Il-sung uzeo moć, uzeo od svih zemljoposjednika, od svih kolaboratora Japanaca za vrijeme komunikacije, sve moći i stavio ih na dno klase i ti ljudi se nikada ne mogu učlaniti u partiju. I ne samo oni, nego njihovi sinovi i njihovi unuci. Usprkos tome što zbog kapitalističkog sustava sad korupcija sve više i više vreba što se novaca tiče, to je malo ublaženo. Međutim, postoji jasna klasna hijerarhija, kao u 84. između partije i nepartije. Ako niste član partije, nećete dobro proći. Ono što je, recimo, zanimljiv primjer, na što bi se odmah povezao, vodiči u Sjevernoj Koreji, što mislite kakva im je reputacija u Koreji, u korejskom društvu? Dobro. Vrlo loša. Dobro. Vrlo loša, zato što postoji, ono što se možda toliko često ne zna, postoji jedna rasna ideologija u Sjevernoj Koreji. Vrlo često je propaganda nevinost korejskog čovjeka koji nikako ne smije biti oštećena od strane crnca, a bijelca ili zapravo bilo koga ko nije Korejac. Vodiči se dosta često druže sa strancima. Vodiči su onda time lagano onečišćeni. Da. Vodiči znaju engleski u varirajućim fazama, međutim možemo se sporazumjeti i na kraju su ispala vrlo dobra i lijepa prijateljstva. Jednom sam čak i poklonio svoju knjigu koja je isto bila kršenje pravila. Ali tu sam. Srećom. To je okej? Okay. Evo, postavit ću jedno pitanje. Meni je zanimljivo ovo oko privatnih biznisa, jer nisam imao pojma da to postoji. Dakle, kako je to regulirano? Mislim, kako se ljudi mogu obogatiti u Sjevernoj Koreji? E sad, to je možda malo preteško pitanje. Međutim, to funkcionira na način čisto birokratskom korupcijom. Potplate se svi oni koji se trebaju potplatiti unutar partije. A drugo, ono što je još važnije, je što to nominalno su još uvijek državne firme. Koje, znači, moraju se prijaviti koje državne firme, ali koje su neovisno o tome u potpunosti zapravo privatne i da. Znači, potplatiti sve one koje se treba potplatiti, znači ponudu, znači potražnju i počelo je sa razvojem crnih tržišta, zato što ljudi su bili toliko gladni da nisu mogli više računati da dolazi hrana. I žene, znači muškarci su morali ići dalje u tvornice raditi, makar tvornice uopće nisu funkcionirale. I žene su bile one, i danas još uvijek žene imaju u privatnim biznisima izuzetno veliku ulogu u Sjevernoj Koreji, su bile one koje su počele improvizirati sa privatnim biznisima, sa bižuterijom, sa hranom i tako dalje, i stvorila su se ta crna tržišta. Jedan pokušaj regulacije crnog tržišta u Sjevernoj Koreji je završio skoro sa katastrofom kad je sjevernokorejski won 2009. godine bio devaluiran na 1000%. I to je bilo najbliže kada je došlo skoro do pobune. Slično kao dinar u bivšoj Jugoslaviji. Prilike. Da, samo još gore. I Kim Jong-un upravo zbog tog slučaja se otvorio ka kapitalizmu i zato je cjenjeniji od sina. Sin je najmanje cijenjen, otac je najveća figura, a unuk,
usprko svim tim smaknućima i usprko svojoj labilnosti, je malo cijenjeniji u narodu, barem tako kažu zapadnjački vodiči. Dakle, gdje je tu ta granica kad ćeš odrediti što je nešto suvenir, a što će ti priuštiti 10 godina robije, ono, teškog rada i tako to, jel? Kako misliš? Mislim, suveniri se kupuju u... Ok, ali znači ovi beđevi, to je skupo, pa onda sad ćeš odrediti, skidati plakat, jel? Ne, beđevi nisu skupi, beđeve ne možeš kupiti. To ne znam je li bilo jasno. Okay. Ovaj Kanađanin ludi je htio podmititi Sjeverne Korejce da skinu svoj beđ i da mu daju. Žao mi, ako to nije bilo skroz jasno. Beđ se ne može dobiti. Ovaj propagandni poster koji onaj američki sirotan uzeo, to isto nije bio suvenir, to si je htio uzeti. No? Znači, I kazna je uslijedila. Postoji jasna granica između suvenira i... Jasna granica i itekako žele da trošiš. Da, makar nije skupo. U redu je. U redu su cijene. Da, htio sam, kad smo još na temi suvenira, samo da prije što dođe jedno pitanje. Ovaj tu bestseller među turistima je zapravo omiljena knjiga. Radi se o anegdotama iz života Kim Jong-ila. Samo jedan primjer, jedne popularne priče. Jedan sjevernokorejski farmer nikako nije mogao otvoriti desna vrata svog traktora. Niti je iko drugi mogao, bez obzira koliko snažan je. Kada je dragi vođa došao, otvorio je desna vrata tog traktora bez problema. I priča se zove It's quite strange, usklišnik, ili ti jako je čudno. Jedna od anegdota. Znači, o takvoj vrsti propagandi se radi. Sljedeće pitanje. Na koji način Sjevernokorejci trguju životima zapadnjaka koji prekrše neka pravila i završe... Na koji način? Na nekoj robi, da. Što traže od zapadnjaka i koliko često se dešava da ne budu oslobođeni, odnosno dešavali se to uopće? Mislim da se još nikada nije dogodilo da je neko cijelu kaznu, ali to nisam skoro siguran. Recimo, prije ovog dečka je jedan korejski Amerikanac bio zatvoren isto na 15 godina i na kraju su ga pustili nakon 2 godine. Međutim, sad su ucijenili njega zato što je napisao knjigu i zato što priča okolo da prestane brbljati, kao to je bio citat na sjevernokorejskom propagandnom kanalu, inače će ovaj recimo dečko nikada neće biti pušten. Trguje se na način, isto kao i nuklearna taktika, trguje se na način da ako nam ne daš hranu, novce možda, nećemo ga nikada pustiti. On bi se to povezao sa nuklearnom politikom. Znači, mislim da je najveća greška kod percepcije Sjeverne Koreje da se radi o jako nepragmatičnom, neracionalnom, poremećenom režimu. Radi se, po mojem mišljenju, radi se o vrlo racionalnom režimu. Zato što, zašto Sjeverna Koreja hoće i ima nuklearnu bombu? Zato što, recimo, da Amerika sad drugi dan, da Donald, recimo, odluči napraviti invaziju na Sjevernu Koreju. Sjeverna Koreja ima način na koji se može obraniti. Može napasti Seoul, može pobiti ko zna koliko ljudi, među njima i 40.000, ako se ne varam, američkih vojnika koji su u Južnoj Koreji. I to je pat pozicija koja se njeguje i tako dalje. I sad zadnje su vijesti da razvijaju tehnologiju i da će razviti tehnologiju dugometražnih raketa koji bi mogli doći eventualno do Kalifornije. Neće oni nikada, isto kao s Iranom, neće oni nikada nužno upotrijebiti nuklearno oružje, niti će neki luđak sad uzeti nuklearne kodove i razvaliti. To je njima u toj teoriji igara, šahovska figura koju koriste da imaju određenu važnu poziciju na geopolitičkoj sferi. Evo, sljedeće pitanje. Da li si možda uspio dobiti nekakav uvid u to kako izgleda njihov život, ono čisto slobode, kako žive, kakav imaju društveni život, da li slušaju slobodno glazbu, recimo zna se da u nekim zemljama koje, kao što je Iran, ne smije se legalno slušati džez, ali se sluša ono po partijima i tako dalje. Ne? Je li oni mogu komunicirati, mogu se nalaziti, mogu slušati šta hoće ili je to isto strogo regulirano? Imao sam predavanje o Iranu i Koreji, pa sam uspoređivao dvije zemlje. U Iranu su stvari zabranjene, jako je puno stvari zabranjeno, i vrlo rijetko te stvari dolaze u primjenu. Ako si označen, onda će te stvari doći u primjenu. U Sjevernoj Koreji, to je recimo glavna razlika između nekog represivnog sustava kao što je Iran i Sjeverna Koreja. U Sjevernoj Koreji nema informacija, nema muzike, nema pristupa toj muzici, osim ako se recimo ne sluša južnokorejski radio ilegalno, što je teški zločin. Ono što vole su Disneyevi crtići i muzika iz Disneyevih crtića. To smo slušali kad smo se vozili u autu. Disneyevi crtići su jedna zapadna stvar koju mogu čuti na televiziji, a u karaoke barovima se sluša zapadnjačka muzika, tamo u kontroliranim uvjetima, u skupim hotelima.
i nevjerojatno pjevaju. Prikazuju nam najbolje od najboljeg, naravno, vodiči su sve krasne i divne i vodiči su isto odlični. I nisam upoznao, a i zapadnjački vodiči mi kažu da nisu upoznali ni jednog Sjevernog Korejca koji nije genijalan pjevač. Postoji u kontroliranim uvjetima, međutim, obični ljudi koji 20 sati moraju raditi da bi preživjeli na selu, nemaju pristup tome, koliko ja znam. Međutim, zbog crnog tržišta, sve više i više filmova, recimo, i južnokorejskih filmova se šire po Sjevernoj Koreji, što isto može biti potencijalna opasnost za režim, a i za te ljude. Evo sljedeće pitanje. Tko upravlja sjevernokorejskim Twitter računom? Ko upravlja sjevernokorejskim Twitter računom? Nema ga. I zašto ga imaju? Koliko ja znam, postoje članovi partije koji su duboko gore u oligarhijskom sustavu, koji imaju pristup Twitteru, jel? Jer internet u Sjevernoj Koreji je intranet. To je nešto, kad sam pitao vodiča da mi pokaže, to recimo bio trenutak kad mi vodič lagao u lice, što sam ja osjetio kao osobnu uvredu, jer smo se baš zbližili do tada već bili. Rekao mi je da mu na mobitelu nema novaca, pa mi ne može pokazati. To sam mu više navrata htio vidjeti. Neki ljudi imaju pristup internetu. Nije to u potpunosti izolirano. Tako da neko u višim rangovima moguće da to kontrolira, ako nije lažni Twitter račun. Evo, ja nisam bio, tako da ne znam. Ne koristim Twitter, tako da... Evo. Ako ti možda više znaš... Prvo, hvala na jako zanimljivom predavanju i prezentaciji Koreje. Ono što mene zanima u svjetlu prethodnog pitanja, znači, kad je takva stvar sa Mjuzom i sa svim tim, kakav je uopće njihov televizijski program i pojam noćnog života, kako to uopće izgleda? Ovako, televizijski kanali, znači 4 su propagandna kanala, Đuče kanal. Mi smo u hotelima imali Russia Today i kineske kanale. To su im prijatelji. Cijelo vrijeme je propaganda na... militaristička propaganda, militarističke parade, recimo. Ono što sam ja vidio i što mi je posebno bilo upečatljivo je kad sam čekao svoju turističku grupu, bio sam u predvorju hotela i gledao sam u tom trenutku sjevernokorejski dnevnik koji je imao vrlo aktualnu vijest da starica je došla pred Kim Il-sungom, to je veliki vođa koji je mrtav već 22 godine, i izvan sebe plače, kleči, ne može doći sebi, a u vrlo inteligentnom i pametnom sjevernokorejskom propagandnom obratu, veliki vođa ne može doći sebi. Pa šta ti je, ženo, diži se. Pa šta je bilo? Daj, dođi ovdje i digni se. Znači, to je jedan primjer, znači, skromnog velikog vođa koji pomaže toj jadnoj sjevernokorejskoj starici. To je, recimo, bilo jezivo. I noćni život, jel tako? Noćni život, vrlo kontroliran. Mi smo išli u noćni život, jel? Postoje određeni klubovi, kafići. Policijski sat je poslije 11 u Pjongjangu. Može se i duže ostati u nekim iznimnim slučajevima. I poslije toga je cuganje i zafrkancija u hotelu. Gdje je karaoke bar i šank. Pa to je karaoke bar sa zapadnjačkom muzikom. Pjevali smo Anarchy in the UK i svašta još. A kako je sa tom njihovom višom kastom, dakle članovima partije, bogatim ljudima koji generalno sigurno imaju mogućnost pristupne informacije, imaju, a kako to izgleda? Jesu li i oni tako zadrti, da li se nešto zna, jesu li u kontaktu s ljudima? To je dobro pitanje, međutim njima je u interesu da ostanu zadrti. Nemaju se oni za šta žaliti. Što dublje kopaju, to će više sebe ukopati u jamu. Oni imaju ono što imaju i to je u redu. Veće je pitanje da neko ko je nezadovoljan režimom, ako zna više, što će se onda dogoditi. Međutim, mislim da što se kasta tiče, da više kaste možda imaju malo veći pristup informacijama, no nemaju, nije velika razlika, po meni. To me uvijek pitaju ljudi, to je zanimljivo. Hrana je dobra, međutim ja sam nakon 4-5 dana dobio želučane probleme. Pa sam ostalih 5 dana. Inače, trovanja hranom su relativno česta u grupama. Jednom se, recimo, cijela grupa otrovala. Mislim da neka hrana je vrlo ukusna, međutim, neka zna biti stara. Ima ono kimči, ima kupus, ima ono začini, obožavaju roštiljat, znači praktični roštilji koji sam radiš i tako dalje. Fino je. Dobro je. Međutim, ja to nisam dobro primio, očito, nakon određenog trenutka. Bili su i morski plodovi, morska hrana u Wonsanu, kad smo bili na Istočnoj Korejskom moru, tamo smo se i kupali, što isto je bilo
zanimljivo izgleda more. Kupili smo se po noći, a onda smo po danu vidjeli kako zapravo izgleda to more. Tako da. Izgleda ko ova boja ovog tamo, platna, otprilike. Otprilike tako. Prije ste rekli, ovdje, da recimo ako u Pekingu vidite nekoga s tim bejđom, da smo sigurni da je Sjevernokorejac. Osim ako je neko kupio taj lažni suvenir u Dandongu. Da. A koliko je zapravo teško nekome iz Sjeverne Koreje izaći van? Vi ste pričali koliko je teško ući, ali koliko je zapravo teško izaći iz nje? Naravno da mora biti opravdanje od strane režima. Ja se iznadio recimo na aerodromu, vraćao sam se avionom u Peking, iznadio sam se koliko je ljudi zapravo bilo na carini. Opet ta klasa koja je u unutrašnjoj partiji ima određene privilegije. I ide se na neke, ide se u Kinu recimo, ide se u Indoneziju. Recimo jedna cura, jedna vodičica je bila čak na razmini u Indoneziji. Postoji određena sloboda kretanja, ali opet postoji i ucjene, zato što ako kažeš nešto loše i ako kažeš nešto krivo, ako pobije nešto, onda je tvoja obitelj u riziku. Jel? Što je rizik koji svi ovi sjevernokorejski prebjezi koji su sad u Južnoj Koreji moraju snositi. Određena sloboda kretanja pogotovo sada postoji. I kad sam to pitao, onda su mi rekli, ma možemo mi ići, samo nemamo mi novaca za to. Što je točno, međutim, je li to prvi razlog? Evo, ja ću za kraj prenijeti jedno pitanje, ne znam zašto ga autor nije sam postavio. Kad su plakali, kad je umro vođa, veliki vođa, dragi vođa... Dragi vođa. Ono, prvo veliki, pa onda dragi. Da. Koliko su se silili da plaću ili koliko su zaista, mislim, bili tužni? To je odlično pitanje za zaključak. Ne znam. To niko ne može znati. To će se tek onda znati kada, ako se režim raspadne. Ja se uvijek pitam, pogotovo nakon iskustva u Sjevernoj Koreji, da li postoji gen za skeptičnost. Neki ljudi, kao vi na primjer, se rađate sa više skeptičnosti možda u sebi, tako da sigurno postoje ljudi u Sjevernoj Koreji koji su više skeptični od drugih i koji manje puše. Recimo, jedan vodič je počeo opet pušiti nakon što je dragi vođa umro. Jedna vodičica je rekla da ona ne vjeruje u sve te pretjerane, recimo kao ovim anegdotama stvari, međutim da je Kim Jong-il uzor u životu. Postoje različite razine. Kad sam ja bio u mauzoleju Kim Jong-una i Kim Jong-ila, znači oni su balzamirani isto kao Lenin, isto kao Ho Chi Minh, isto kao Mao. Stalin. Nisam vidio kojeg su kasnije stavili u grob, sad više nije. Bio sam u Moskvi, samo mi fali Ho Chi Minh. Od balzamiranih vođa. I Sveti Leopold. Svako ima morbidne hobije. Nije bilo toliko suza, ali bila je vrlo depresivna atmosfera, vrlo tužna atmosfera. I recimo tamo je bila jedna od najsmješnijih propaganda koju sam vidio. Odmah do prostorije gdje se nalazi dragi vođa, gdje leži dragi vođa, budući da se dragi vođa bojao letenja, na zidu piše u koliko je zemalja bio, koliko je kilometara prošao dok je bio u Sjevernoj Koreji. Bio je u 18 zemalja. Ja mislim da bi čak i lider Tuvalua se mogao pohvaliti sa više zemalja da je bio, a ne najveća osoba na svijetu. Jel, jel ima naočale balzamirani, dragi vođa? Ne, nije. Može. To je nečak Kim Jong-ila u Mostaru je bio na razmini. To je nečak Kim Jong-ila, to je bratić vrhovnog vođe. Pozdravimo još jednom predavača i njegovo vrlo zanimljivo predavanje i vidimo se negdje krajem ljeta, početkom jeseni, možda i ovdje čak. Eto, ako ima pitanja, ja sam još tu. Hvala. Hvala puno.